Hrvatska muška juniorska reprezentacija predvođena izbornikom Davorom Dominikovićem okupila se u Poreču kako bi odradila kontrolno okupljanje koje se održava od 8. do 14. travnja. Na popisu reprezentativaca našla su se i tri igrača rukometnog kluba Spačva, a to su Ivan Ereš, Dario Raguž i Borna Mažurana. Neće nedostajati mladi reprezentativci Spačvi jer peto kolo Lige za prvaka u kojem Vinkovčani putuju u Umag na rasporedu je u iduću subotu. Nogometaši Cibalije jučer su odigrali prijateljsku utakmicu s Osijekom 2 u kojoj su Vinkovčani bili uspješniji od osječkog drugoligaša za jedan pogodak. Strijelac je bio mladi Dion Drena Beljo. Bila je ovo priprema za 22. kolo 3. Hrvatske nogometne lige Istok u kojem nebesko-plavi putuju u Orijovac na noge Orioliku, inače 8. momčadi lige. Utakmica je na rasporedu u subotu u 16:30.